Počela je, odnosno ono najvažnije za naše rukometne prvake tek treba početi, Liga prvaka. Ali rukometna karavana je s regionalnom ligom startala u novu, vjerujemo za Zagrebaše, i uspješnu sezonu. Iako sastav nije puno doživio snažnih kadrovskih promjena, igrači Vice Obrovana zajedno se mole, to je zdravlje. Jer samo zdravi mogu biti na željenoj razini, kvaliteta je onako tu. No ono o čemu se rukometači Zagreba mogu moliti svim svecima, a i da sami su uvjereni da od toga teško može išta biti, to je krov nad glavom. Rukometni dom ostade sanak pusti. I kada iščitavate, gledate kako pojedini kolektivi ruju, stišću, udaraju svim silama za svoje tekuće želje, stara nada Zagrebu teško da će biti i ove sezone uslišena. Košarka, ok, nogomet, sve se nešto vrti, no u rukometu stoji. I naravno, bijes ključa. Direktor rukometnog kluba Zagreb Croatia osiguranje bijesni, a naša kamera bila je tu, kao u ispovjedaonici. Saslušali smo, a za početak zasmeta direktoru po njemu nepotrebno toliko maženje cibone. U izlaganju gospodina Ivice Lovrića, koji je zadužen pročelnik, sa suzama u očima je rekao da jako teško su riješili 62 milijuna saniranja cibone. Pazite, 62 milijuna saniranja cibone od Božića 2010. do današnjeg dana. A mi nismo u stanju da nam grad do 10. je trebao dati sredstva za 9. mjesec, to danas još nemamo, moramo danas jeli i sutra klečiti tamo što se kaže pred financijama da se redovno isplati, a ne da se sanira klub. A klub je došao u situaciju da bi ga trebao sanirati gradonačelnik koji je stvorio te obveze. Ne Bartol Kaleb, ni Božidar Jović, ni Zoran Gobac, ni predsjednik kluba, ni član izvršnog odbora. Zagreb je htio u Lučko, novo izgrađena privatna dvorana bila bi idealna za klub. No informacije kažu zapelo je dogovoru na relaciji privatni investitor grad. Navodno je vlasnik Petar Plahutar startao s velikom cijenom. Je li to istina? Grad tu nije imao sluha da se dođe i nađe sa tim čovjekom i to izdogovara. Je li cijena bila nerealna? Po meni, startna cijena da. Da, ja ću reći iskreno. Ali isto tako, pazite, je li nerealno ulagati ovdje 7-8 milijuna u ovaj led? Ispod nas tamo, malo lijevo. Je li to nerealno? Isto za klub koji ništa ne znači, čast dečkima iz hokeja. Poslije je bila, kad je ovaj vlasnik, gospodin Petar Plahuta se zove, on je bio spreman da se dogovori. 3 mjeseca da se riješi zakup, 4 mjeseca zakup do kraja godine i da onda naprave ugovor trogodišnji koji će imati još povoljniju cijenu. Dakle, bio je spreman na razgovor, jednostavno je odbačen. Rukometni klub Zagreb za trenažni proces djece i seniora koristi nekoliko gradskih dvorana. Termini su iznimno loši, neatraktivni. Na možda krivo svačenu našu konstataciju da gradonačelnik, kojeg se često spominjalo, možda ne želi plaćati privatnim investitorima potrebe gradskih klubova, dok postoje isto tako gradske dvorane, kombinacija Kaleb Jović kao opareni. Da bi se nas uvjerili da ćemo mi u kutiji šibica dobiti svoj kutak, da će se iseliti ovi rekreativci boksači, da će se iseliti košarkaši, rekreativci, da se oni tamo, zatvorite oči, koji ne mogu ni hodati, a ne da mogu se seksati, koji tamo dođu skoro mrtvi, koriste najbolje termine na večer od 7 do 9 sati. Normalno, gdje ćemo ići? I pored toga imamo dvoranu Kralj Tomislav za klince koja je košarkaški dimenzija. Već 20 godina na raspolaganju i Cibona nas hoće istirati za svoju mladež, za svoje te 2000. godište. Da uđu. Tu smo se obranili. Svi imaju svoje domove, svi imaju svoje kuće, samo nema ga rukometa.